Nakon regionalnih izločnih kvalifikacija, tri mlade članice Marsonije osigurale su svoje mjesto u finalu Erste lige. Tako je Leona Ruhek nastupila u konkurenciji četvrtih razreda, premda je godinu dana mlađa od svoje konkurencije, te je na 300 metara bila četvrta, dok je na dionici 60 metara osvojila šesto mjesto. Iva Čorak nastupila je u konkurenciji petih razreda, na samo jednoj utrci, onoj na dužini od 300 metara, te je na kraju ciljem prošla kao druga, što je vrlo dobar rezultat. U Osijeku sam bila druga na Erste plavoj ligi, tako sam se kvalificirala u Zagrebu. Kada smo trčali, bila sam isto tako druga, zadovoljna sam sa svojim mjestom i jako mi je drago. I bilo mi je lijepo što sam sudjelovala. I moja je želja da tako nastavim i da sam uspješna u atletici. Marta Šarac je kao i Iva Čorak nastupila u konkurenciji petih razreda, ali na dvije utrke. Prvo je na 300 metara bila četvrta, dok je na 60 metara u cilj ušla kao 11. U ukupnom plasmanu između osam gradova, treće mjesto osvojio je Osijek, za kojeg su nastupile Iva Čorak, Leona Ruhek i Marta Šarac. Pa u Osijeku sam bila na 63. a na 300 sam bila prva. I tako sam se plasirala na Erste plavu ligu. U Zagrebu sam bila četvrta, a na 60 sam bila 11. A nije bilo baš dobro, ali moglo je biti bolje. Treniram dvije godine, ovo mi je treća godina. Rezultate moram popraviti na 300 metara i 400. Tijekom ove godine članovi Atlaskog kluba Marsonije do sada su nastupili na 30 natjecanja, te su ukupno osvojili 95 medalja, od čega je 6 s državnih prvenstava. Udarne snage kluba su Paula Konopka, Hilda Heller i Kristijan Jamer, koji je na juniorskom prvenstvu Hrvatske osvojio treće mjesto na 400 metara s vremenom 50.44, što je najbolji rezultat u povijesti koji je od osnutka kluba, a to je od 1953. godine ostvario jedan Brođanin. Uz njih u klubu se još ističu Hana Mikulić, Karla Sabo, Antonela Leko i Stjepan Šarac. Rezultati su sjajni, evo, mislim, kad spomenemo sad riječi o ove tri djevojčice, evo, za koje govorim za Erste ligu, moram još spomenuti Hanu Mikulić, koja nije, evo, za malo nastupila u Zagrebu, ona je bila treća na regiji Osijek. Ali te četiri curice, mogu slobodno reći, po rezultatima su sigurno u vrhu, svaka u svojoj kategoriji među tri najbolje. Ja kažem, za njih četiri, stvarno to je za naš klub djetelina s četiri lista. To je stvarno nešto izuzetno. Nijedan klub nema sigurno ovako četiri djevojčice ovo godište u jednom klubu. To je stvarno kvaliteta. Ovog vikenda osam članova iz Atlaskog kluba Marsonije nastupit će u Karlovcu na sedmoj utrci koja nosi naziv Crtom bojišnice.